Zdravo svima i dobrodošli u Samrinu kuhinju. Danas pravimo jedan jednostavan, lagan i ukusan kolač sa jabukama. Detaljan popis sastojaka nalazit će se u opisu ovog videa. Za početak u zdjelu dodajem 4 jaja i 1 čašu šećera. Čaša, dakle kao mjeru sam koristila čašu od 200 ml. Dakle u zdjelu sam dodala 4 jaja i 1 čašu šećera. Sada ću to pjenasto umutiti mikserom. Nakon što to fino umutim, dalje dodajem 1 čašu ulja. Koristite istu čašu i redoslijedom kako dodajete sastojke, jedan po jedan, malo tu dakle dodatno umutite mikserom. Nakon 1 čaše ulja dodajem 1 čašu mlijeka. Opet ću to malo umutiti mikserom. Zatim dodajem 2 čaše brašna. Ovo možete i odokativno, ali meni je otišlo dakle 2 ravne čaše brašna. Zatim 2 vanilin šećera i na kraju 1 cijeli prašak za pecivo. Zaista je potrebno malo sastojaka. Sve sastojke sigurno imate već kod kući, a kolač će na kraju biti jako ukusan. Tu sam na kraju sve dobro sjedinila. I tu je tu što je potrebno za koru, odnosno za 2 kore ovog kolača. Sada ću ovu smjesu, evo ovdje pokazujem strukturu smjesi kakva je na kraju. I sada ću tu smjesu podijeliti na 2 jednaka dijela. Jer će mi biti potrebne 2 kore, a tu ćete vidjeti u nastavku. Uglavnom ništa komplikovano. Dakle, za početak ovu smjesu koju sam napravila dijelim na 2 jednaka dijela. Zato sam iskoristila, kao što možete vidjeti, 2 iste posude. Tepsiju u kojoj ću peći koru sam prethodno nauljila i na ulje sam stavila malo brašna. I sada dakle u tepsiju dodajem 1 dio smjesi. Lijepo sam to rasporedila po tepsiji. Malo sam ovako udarila da izađe vazduh i onda sam to stavila na pečenje u rirnu. Rirnu sam zagrijala na 220 stepeni i kora se peče otprilike 15 minuta na 220, ali opet vidjet ćete kad porumeni kora, a možete provjeriti čačkalicom jer nije svaka rirna ista. Ovdje su gotove jabuke. Otprilike vam treba 1 do 1,5 kg jabuka, dakle potrebno ih je naribati i ukoliko želite malo prodinstati, ali može dakle i da ne dinstate jabuke. Ja sam ih malo prodinstala i također moje jabuke su jako slatke, tako da nisam nikako dodavala šećer. Ukoliko nisu dovoljno slatke, možete dodati par kašika
šećera i po želji možete dodati malo cimeta. Jer znamo da se jabuke i cimet jako dobro slažu. Sada sam na pečenu koru dodala jabuke. Lijepo sam ih rasporedila i utisnula ovom kašikom ravnomjerno po cijeloj tepsiji. Kao što možete vidjeti. I nakon toga dodajem drugi dio smjesi, odnosno preostali dio smjesi koji smo odvojili. Također i njeg lijepo rasporedim. I ovo sve zajedno opet ide na pečenje. Također isto otprilike 15 minuta na 220 stepeni. Ali opet kažem, vidjet ćete na kraju kad kora dobije lijepu smeđu bakarnu boju, tad je kolač gotov. I ne znam da li sam spomenula, na 220 stepeni se peče. Evo ga, konačno ide na pečenje. I to je to. Kolač je gotov. Sad je potrebno sačekati da se fino ohladi i prije serviranja ja sam dodala odozgo šećer u prahu. Obavezno probajte ovaj recept, pišite vaše utiske u komentarima i hvala vam na gledanju videa. Također pretplatite se na moj kanal.